To, Ako pa to sam smiješ, ja pošao reći, recimo ako smiješ. to sam pošao da objasnim Ići, koja je razlika između igrača, što sam malo prije rekao da je Meho vas da bio upitan, zato što Meho nije bio iz centra grada i onda Ma. je to u Mostaru, znaš, odmah, čim ne zabiješ dva gola iz dvije šanse, A će on došao. tri, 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 iz dvije šanse, tri. tako Dobro. je to u nas bio. Ma Dobro, evo. idemo, snimamo. Snimamo.